24 godine su prošle otkako nas je napustio jedan od legendarnih hrvatskih košarkaša Krešimir Ćosić. Prije 35 godina počeo je pisati autobiografiju koju nažalost nije uspio dovršiti, no zato je tu želju ispunila njegova obitelj. Igre, vjeruj, živi naziv je knjige koja donosi mnogima nepoznatu stranu ovog velikana, a na promociju je stigla brojna košarkaška krema. O Kreši su za In magazin progovorili članovi obitelji, prijatelji i suigrači, a dugogodišnji liječnik reprezentacije nam je otkrio i trikove kojima je zavaravao svoje protivnike. Priča našeg Bojana Kosjera. Ja bi ga imao u profesionalnoj ekipi, u amaterskoj, svakoj ekipi na svijetu, ja vole ima Radu Tvrtića. Jer kod njega, on te nikad nije negativan u ekipi, on je uvijek pozitivan. I van terena i sa svojom igrom. Strašno osjećaj za kontru i onda tu nema straha. On kad ide, on ide glavom u obruču, ljude u sve. To znači to onaj veliki kvalitet. Je da ima nos kao sablju napred, da mu malo para zrak, ali ide napred kad ide. Glas Krešimira Ćosića na promociji njegove autobiografije mnoge je iznenadio i izvukao posebne emocije. Danas kad mislim o Kreši, onda mislim da mi fali dosta. Meni osobno. Jer smo mi bili vrlo dobri prijatelji, čuli bi se svaki dan i tako. Ono što je Krešimir započeo 80-ih godina, nakon trogodišnjeg intenzivnog rada, dovršila je njegova kći Ana. Ja nisam imala nikad dovoljno hrabrosti da finiširamo, da tako kažem. I zato sam presretna da je Ana smogla snage i vremena i da je to napravila. Ja sam mislila da to će biti vrlo jednostavno za napraviti i dok je mama znala, na primjer, konkretno o čemu se tu radi, zato sam možda više bojala. Ja sam tu puno i mlađa, naravno i hrabrija. I ja sam se jednostavno primila toga i sad je meni bilo, ja sam već obećala i rekla da ću to završiti i sad nema odustajanja. A Ana je od krešenih audio snimki i pisanih zapisa uspjela napraviti sjajno štivo koje će sve njegove poštovatelje vratiti u najromantičnija vremena košarke. Svi koji su igrali s njim tvrde da je bio izvanserijski košarkaš koji je mogao igrati na svim pozicijama. Krešo je dokazao da je igrač odluke, igrač osvajanja titula. Gdje god je igrao bio je prvak. On nije bio nešto sebičan da je on sebe istica, nego je pomaga di je trebalo. I to je njegovo najveće oružje da bi ga se proglasilo na najbolji igrača amaterskoj košarci. Najljepše igračke dane proveo je u Zadru, a kasnije u Americi ostavio neizbrisiv trag zbog kojeg je godinu dana nakon smrti kao tek treća osoba iz inozemstva uvršten u košarkašku kuću slavnih. Dino Radža se i danas sjeća kako ga je kao trener budio hladnim tušem, a od njega je naučio mnoge lekcije. Stalno se o njemu govori kako bi ja ispred svog vremena. Ja sam to doživio na svojoj koži gledajući ga, radeći s njime. On je ima hrabrosti klince sa juniorskog prvenstva i staviti ih u A selekciju, voditi ih na prvenstvo Europe, staviti ih da igraju, dati im povjerenje. Tako da svi mi iz te generacije smo mu jako zahvalni za sve što je napravio za nas. A Krešo je izvan terena uvijek bio nasmijan i spreman na šalu, te je svoju pozitivnu energiju prenosio na druge. Upravo sam sada sa Ratom se prisjetio našeg turneje po Kini koja je nezaboravna. Kad je kupio aparat i tražio instrukcije kako se to snima i onda rekao Uško, on je zvao Ratu Uško, idemo se slikati, onda je rekao meni ajde slikaj nas. Onda smo ušli u zabranjeni grad, to je dio Pekinga u koji se ne ulazi baš lako. Izašli i kaže Rato, Krešo, šta si snimio? A govori svašta, a neka vidim. I onda bi mu Rato uzeo aparat, otvorio, izvadio film, okrenuo prema suncu i rekao, Krešo, ništa nema. Svaki drugi čovjek, ne znam kako facu napravio, Krešo se raspadao od smijeha na taj Ratin čin. Sjećajući se Kreše, stalno imamo jedan njegov osmijeh na licu koji je govorio sve će biti dobro. Saznali smo i kojim se trikovima služio kako bi zavarao protivnike, primjerice na važnoj utakmici u Beogradu kad je imao ozlijeđeno koljeno i trebao nositi štitnik. I onda on mene zaustavi i kaže stavi ga na zdravu nogu. Ja kažem pa šta će ti na zdravoj nozi? Vidit ćeš. Ne? Po dvojica njega drže, pa i trojica i tuku ga u taj knee bracer. Dakle, prevara jer on je imao na zdravoj nozi. Evo, to vam je Krešo. I dok će ga povijest zauvijek pamtiti kao jednog od najboljih košarkaša, njegova obitelj će ga se uvijek sjećati kao predivnog supruga i oca.
Pa bio je naravno dobar, je bio suprug, ja se znam šaliti da je zapravo bio najgori suprug, ali zbog toga što smo ga malo imali, odnosno bio je toliko zauzet sa svim ovim vani, ali to je bio Krešo i naravno da smo se mi svi prilagođavali njemu i bili smo sretni da ga imamo koliko ga imamo. Te zadnje 3 godine što smo bili skupa su bili u Americi kad je bio zamjenik veleposlanika. I onda je bio kući cijelo vrijeme. I sad to je bilo nekakva promjena za nas i bilo je lijepo što smo barem te zadnje 3 godine proveli s njim maksimalno. Zahvaljujući autobiografiji, Krešo će sada biti još bliže svojim obožavateljima i podsjećati ih koliko je bio velik.